Aktualnu politiku ne čine samo parlamentarne stranke u sabornici ili ministri u vladi do Pantovčaka, a politiku ne samo od izbora do izbora čine i takozvane male stranke koje nisu izborile parlamentarni, a time i javni status ili fokus i vidljivost. Nekada treba čuti stavove i mišljenja upravo takvih stranaka, njihovih čelnika, od domaće do vanjske aktualne politike. Zato u studiju pozdravljam goste. Pozdravljam gospodina Tihomira Majića, glavnog tajnika stranke Pravedna Hrvatska. Dobrodošli. Hvala. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Pozdravljam gospodina Tomislava Jonjića, predsjednika stranke Jedino Hrvatska. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu i dobro jutro. Pozdrav našim gledateljima. Gospodin Jonjić, krenut ćemo od vas i sa vanjsko-političkim temama. One su očito bitne, ključne, ne možemo ih ignorirati i tvrditi kako se to nas ne tiče i da to ne utječe na naš život. Kakav je vaš stav oko ulaska ili ne ulaska u Odbor za mir iza kojeg stoji predsjednik Trump i njegova vizija globalne sigurnosti? Naravno da su vanjsko-političke teme važne i nezaobilazne, međutim primarno vanjska politika postoji radi zaštite unutarnjih, dakle nacionalnih interesa i radi uređenja odnosa i prilika u našoj domovini, u našoj državi. Dakle, ja mislim da je ovaj poziv predsjednika Trumpa s jedne strane poziv Hrvatskoj, pa i ostalim naravno državama, da je zapravo motiviran s jedne strane željom predsjednika Trumpa da ostane zabilježen u povijesti, a s druge strane željom njegovom da osigura američke nacionalne interese. Lako je predvidjeti da Hrvatska neće, bez obzira na evazivan odgovor predsjednika vlade gospodina Plenkovića, lako je predvidjeti da Hrvatska neće pristupiti u taj odbor i to je ovo što je predsjednik vlade ponudio, dakle u prvi mah da treba ispitati pravne posljedice, pravne reperkusije, pravne pretpostavke toga s obzirom na to dakle da je Hrvatski ustav ograničava vanjsko-političke aktivnosti, pogotovo aktivnosti toga tipa. Dakle, mislim da je to izgovor i to je zapravo elegantan politički izgovor, ali u stvarnosti se radi o nevoljkosti predsjednika vlade i cijele vlade da se pridruži jednome pothvatu koji je pitanje kakve je trajnosti i naravno da mu je dodatni problem to što je vezano uz osobu predsjednika Trumpa. Dakle, nije vezan uz instituciju, nego je vezan uz osobu predsjednika Trumpa. Mene u čitavom tom kompleksu najviše zabrinjava i čini me neraspoloženim činjenica, dakle, da u hrvatskoj političkoj javnosti postoji spremnost da se aktualna zbivanja, aktualna previranja pretvaraju u apel za jačanjem Europske unije i dakle za stvaranjem zajedničkog i vojničkog odgovora na razini Europske unije, jer iza toga vidim zapravo pokušaje federalizacije Europske unije, odnosno čvršćega povezivanja zemalja Europske unije, a ja sam načelni protivnik svakog modela koji bi ograničio suverenost država Europske unije. Mislim dakle da je NATO sasvim sigurno dostatan sigurnosni kišobran i za Republiku Hrvatsku. Evo, gospodine Majić, vaš stav je li problem što tu ima još jedan uvjet ili klauzula Trumpova $1 milijardu za kotizaciju i naravno otići će tamo prvo oni koji se slažu sa Trumpovom politikom? Što se tiče te ideje, ona je ideja da se počela vezano uz gazu i problem sa gaze, to je osnovna ideja. Međutim, ona je formulirana kao jedna vrst javno-privatnog partnerstva. Kao što znate, u statutu Odbora za mir stoji da je doživotni predsjednik Trump. Znači i poslije mandata njegovog kao predsjednika SAD-a. Što se tiče naše zemlje, mi moramo voditi se našim interesima, prije svega nacionalnim i europskim, i odlučiti u smislu kako sami procijenimo, broj 1 i broj 2 i naši partneri u Europskoj uniji. Ja pretpostavljam da će se to rješenje biti na ovom tragu moguće suzdržano u ovom trenutku, ali mora se vidjeti u kom smjeru će se ići. Kažem, vrlo je to neobična inicijativa, to je međunarodna organizacija sa tim privatnim uplivom. Tako da i to treba respektirati. Evo, gospodine Jonjić, samo da nam se ne dogodi kada treba donijeti takvu odluku, a u ovom slučaju mislim da bi tu moglo biti i suglasje, ali opet da ne budemo, ako će to ići na Sabor, da se stvori onako izvanredno stanje kao kad smo trebali poslati 2 ili 3 vojnika za instruktore ukrajinskih pripadnika oružanih snaga u Njemačku. Ali još jedno pitanje vama, je li sada jasno kako će izgledati u buduće vojna obrana Evropske unije i NATO-a, s obzirom na ovu zadnji dokument američki vezano za nacionalnu njihovu obrambenu viziju?
dakle više nema neće Amerikanci tako stajati uz Europu, poručili su neka se Europa bavi sama sa svojim ugrozama i prijetnjama. I sad opet dolazimo do onog pitanja, sjećate se da je nekima i dvomjesečno služenje obveznog vojnog roka bilo bacanje novca, čemu trošiti novac na naoružanje, tenkove, brodove, umjesto da radimo škole, vrtiće, dijelimo besplatni kruh, socijalne programe i svega ono što smo slušali. Potpuno je jasno da nam vojni rok treba. Ja sam o tome govorio i u predsjedničkoj kampanji prije 1,5 dana. Koliko je njegovo trajanje, o tome trebaju, poželjno trajanje, o tome trebaju kazati zadnju riječ trebaju imati stručnjaci, ne ja koji sam laik i koji ne mogu procijeniti daju li se za 2 mjeseca svladati osnovne vojne vještine. S druge strane, vraćamo se zapravo na ono što sam malo prije kazao. Ja i dalje mislim dakle, da je hrvatski interes zadržati suradnju i unutar NATO-a, zadržati suradnju unutar Europske unije, ali ne pogodovati nikakvim tendencijama federalizacije Unije, odnosno stvaranja nekakvih oružanih snaga Europske unije koje bi u konačnici dovele do dodatnog ograničavanja hrvatskog suvereniteta, naravno i suvereniteta svih ostalih zemalja članica. Dakle, ponavljam, NATO je sasvim sigurno dovoljan sigurnosni kišobran i ja ne bih pravio nikakve drame ni oko američkih najava ili prijetnji, dakle, odnosno prijetnji predsjednika Trumpa da Sjedinjene države više neće u toj mjeri sudjelovati u organiziranju NATO-a i niti bih se previše obazirao na nesuglasice između predsjednika države i predsjednika vlade. Tome smo svjedočili, ali dakle, s obzirom na to da postoji odlučnost i vlade i predsjednika Republike da hrvatski vojnici ne sudjeluju ni u kakvim vojnim operacijama izvan Republike Hrvatske, mislim da je sva prašina koja će se oko toga eventualno podići zapravo motivirana unutarnjo-političkim okapanjima i kratkoročnim unutarnjo-političkim ciljevima i dakle da na to ne treba previše gubiti vrijeme. Moje mišljenje je malo drugačije. Mi smo mišljenja da je potrebno ići u smjeru stvaranja europskih oružanih snaga uz zadržavanje naravno svih nacionalnih europskih vojski, jer je to nužda trenutka. Amerika se ostavlja odgovornost za svoju sigurnost i obranu Europi. Provodi se sada program do 2030. REARM koji je organizira Europska unija. To će u konačnici rezultirati stvaranje europske vojske. To ne znači da će biti poništene nacionalne vojske, uključujući hrvatsku vojsku, jačat će se, međutim za strateške stvari vojne, prije svega to je odgovor što se tiče nuklearnog odvraćanja, što se tiče svemirske obrane, to će se morati stvarati na europskoj razini. I Hrvatska se tome morat će jednostavno prije ili kasnije, nezavisno od odnosa predsjednika i premijera, to je jedan nadstranački interes. Da, pitanje vama, počet ću od vas, gospodine Majića, očekujem vaš komentar, gospodine Joniću. Mislite li da smo zaboravili vrijeme kada se smanjivao proračun za vojsku, obranu, pa se rezalo na hrani za vojnike? Gotovo da smo došli, ja se sjećam u jednu fazu kada oni koji su nosili hrvatsku vojnu odoru, neću reći da im je bilo neugodno, ali znamo kako su se u društvu tretirali, kao valjda ne može se bolje pa će završiti služeći hrvatsku vojnu odoru i služiti obrani domovine, a Oluju to neću nikada zaboraviti. Neki su govorili da ne treba obilježavati u Kninu, dovoljno je par izložbi, nekoliko okruglih stolova na temu Domovinski rat i prije svega jesu li procesuirani svi zločini u Domovinskom ratu kojeg su počinili pripadnici Hrvatske vojske i ostalih postrojbi. To je se vrijeme promijenilo. Jedno je vrijeme koje je bilo i jednostavno rat u Ukrajini je promijenio cijelu europsku, ako hoćete, vrijednosni politički sustav i više to neće. To znači da se ulaganje u hrvatsku vojsku, to je prošlo svršeno vrijeme, na kraju vlada je reagirala sa ovim uvođenjem temeljnog vojnog obrazovanja. Da li je to dovoljno, ovo što kaže gospodin, ne znam, ni ja ne mogu procijeniti ili treba možda ići i vremenski duže i drugačiji program. To će se vidjeti u hodu, međutim sigurno da je vrijeme tako da Europa se mora brinuti za svoju vlastitu sigurnost i obranu. Vrijeme NATO koji je postojao je završilo.
Amerika je skoncentrirana na svoje dvorište jer ima probleme prije svega unutarnje političke u Americi, pitanje unutarnje sigurnosti SAD-a, zatim u neposrednom okruženju. Nije slučajno se ovo desilo sa Venezuelom. Tu je još i Kolumbija, pitanje i Brazila, velike države Južne Amerike koja je članica BRICS-a. To su neki stvari koje Amerika naprosto mora riješiti u svom dvorištu, a Europa se mora pobrinuti. Ja mislim da ne postoji neka suštinski problem između Amerike i Europe, bez obzira na vokabular gospodina predsjednika Trumpa i ostalih europskih lidera u suštinskim pitanjima. Na kraju krajeva američka civilizacija je dijelom i europska civilizacija i to je međusobno se prožima i ne vjerujem da će tu biti nekih velikih problema. Odstupanje, da. Ja ne mislim da se promijenilo, dakle, u pogledu omalovažavanja Domovinskog rata, da se na nacionalnoj, na hrvatskoj razini, da se nešto bitno promijenilo, bez obzira što se prividno, dakle, na verbalnoj razini se više Domovinski rat, njegove vrijednosti ne omalovažavaju kao što smo doživljavali od trećega. Zbog toga što je ljudima koji su i s političkim strukturama i političkim krugovima koji su krenuli od 3. siječnja 2000. godine, zapravo još i ranije, ali od 3. siječnja 2000. godine su na vlasti, zapravo njima je ono što ih smeta, smeta i Hrvatska država. Dakle, smetaju ih svi simboli Hrvatske države. Bila to Hrvatska vojska, bio to Marko Perković Thompson, bila to Hrvatska nogometna reprezentacija. Ti simboli smetaju i zbog toga se njih omalovažava. U ovome trenutku, dakle, kad se prosječnome Hrvatu čini da je 3. svjetski rat na pomolu, onda se tu na verbalnoj razini se je malo popustilo, ali zapravo supstancijalno nije došlo ni do kakve promjene i dalje postoji tendencija da se to omalovaži i ovo zazivanje evropskih oružanih snaga je također u funkciji omalovažavanja Hrvatske vojske i skretanja pozornosti s potrebe da se Hrvatska vojska ojača, restrukturira. I mislim, dakle, da je u tom pogledu su dobri koraci koje je aktualna vlada, koju ja nemam, Bog zna kakvih pohvala, ali dakle, aktualna vlada i gospodin ministar Anušić, dakle, koje su pokrenuli još prije više od godinu dana, dakle, mislim da su to tendencije koje treba pozdraviti. S druge strane, dakle, ne mislim da je kod NATO-a došlo do nekakvih ozbiljnih, krupnih promjena i da se NATO kao koncepcija da se je srušio. Dakle, ne treba mandat predsjednika Trumpa, koji je zadnji njegov mandat, dakle, koji će trajati još nepune 3 godine, dakle, misliti da će to radikalno promijeniti politiku Zapada, da će to radikalno promijeniti politiku Sjedinjenih Američkih Država. To je, dakle, Trumpov je stil malo drugačiji, naravno, jer on dolazi iz svijeta biznisa, ali zapravo supstancijalno, generalni smjer američke politike ostaje uvijek isti. Nema nikakve kompeticije između hrvatske vojske i europske vojske, to je naprosto nova situacija. Rusija je promijenila strateški svoju politiku, na dijelu je doktrina Gerasimov, ona djeluje prije svega hibridno. 20% te doktrine se dešava u Ukrajini, 80% se dešava na cijelom europskom prostoru, vodi se hibridni rat i Hrvatska mora se tome prilagoditi, uključujući to europsko odvraćanje. Gospodin Jonjić, nakon Davosa u javnosti su čelnici Mosta prije svega, ali i ostali su se priključili, čak i Možemo, premijera Plenkovića su optužili da je u svom panel govoru u Švicarskoj u jednom trenutku omalovažio Domovinski rat. Da, Plenković je zapravo izrazio vrlo nespretno nazvavši Domovinski rat problemom. Naravno da je to neprilično i naravno da je to moguće samo iz perspektive čovjeka koji nije sudjelovao u Domovinskom ratu. Moglo se to izvući iz konteksta. Naravno da je izvučeno iz konteksta i naravno da je korišteno u političkoj borbi, ali dakle je i način na koji je on opisao Domovinski rat, odnosno sažeo ga u problem, nije bio primjeren. Dakle, u tom smislu su te prigovori oporbe su zapravo sasvim utemeljeni i sasvim logični. S druge strane, bilo bi ipak pretjerano, uza sve kritike koje ja imam prema Plenkoviću, ipak pretjerano, dakle, kazati da on na svakom koraku ponižava Domovinski rat. To je izvučeno iz konteksta. Ja sam poslušao da je bio panel Ukrajinski doručak. Šire je on govorio Plenković o tome i treba poslušati ovaj dio vezano uz naoružanje. Kako je bilo u Hrvatskoj, nema govora o ponižavanju Domovinskog rata. Drugi je problem Hrvatske. Hrvatska ima problem ustavni. To je nama veći problem nego te doskočice politikanske. Ustavni ti odnosi između predsjednika, ustavni odnosi između predsjednika Republike i vlade Republike Hrvatske, one ne mogu se ovako više tretirati. Tu će morati doći do razrješenja kakvoga
kroz parlament ne ide, vjerovatno možda je ideja i da se napravi ustavni referendum i da se točno odrede koje su kompetencije predsjednika, koje vlade po pitanju obrane. Hrvatska i Hrvati moraju odlučiti u kom smjeru hoće li Hrvatska ostati nesvrstana i ostati nekako navezana na Rusiju ili će odlučiti se da pripada jezgri Europe i jezgri Zapada. To je na dnevnom redu. U tom kontekstu se ja vraćam na svoju inicijativu iz predsjedničke kampanje, dakle da se donese novi ustav kojim će se između ostaloga riješiti i to pitanje, ali kojim će se depolitizirati ustavna preambula, dakle koja služi kao ideološka batina i slično. Dakle, ima milijun detalja koje je potrebno razriješiti i to očito neće biti moguće bez radikalne izmjene ustava, odnosno bez donošenja novog ustava. Ustav nije nikakva sveta krava, dakle nije nešto što se ne može promijeniti i kad je dozreo trenutak da se on promijeni, a on jest dozreo i ova kriza međunarodna nam pokazuje dakle koliko je to potrebno, dakle treba krenuti u tu inicijativu. Naravno da političke strukture i snage koje imaju većinu u Saboru to ne žele jer zadržavaju postojeću poziciju, zadržavaju poluge vlasti. Dobro, gospodin Jovanović, koliko nas upravo i dalje opterećuju ideološka pitanja, iako će mnogi reći ne živimo od ideologije i ideoloških podjela u društvu, ali svako malo to se pokaže da je prisutno, zrcali se evo po pitanju tema Thompsonovih koncerata, Hosovih zastava i ostalih insignija. Čovjek ne živi samo o kruhu, dakle čovjek živi i o idejama i zapravo po idejama jest čovjek. To je ono po čemu se mi razlikujemo jer zapravo potrebu za hranom, potrebu za vodom, potrebu za odjećom imamo svi i potom ne bi bilo nikakve razlike između nas. Upravo po našim različitim ideološkim nastrojenjima ili po različitom ideološkom odgoju koji smo primili i u kojem smo se izgradili, razlikujemo se. I dakle, to su pitanja koja su neizbježna. Nije problem u tome što ona postoje, jer ona postoje u svakome demokratskom društvu. Nema demokratskog društva bez ideoloških razlika. Da. Samo u Sjevernoj Koreji možda ima tako nešto. Ali dakle, ta se pitanja moraju rješavati na civilizirani način, dakle i ne smiju se koristiti za vrijeđanje, za ponižavanje onoga koji misli drugačije i to je zapravo razlog zbog čega sam ja izišao s inicijativom prije 2 mjeseca otprilike, dakle da je potreban referendum o slobodi, dakle referendum koji bi zapravo u hrvatski ustavni poredak ugradio zabranu odnosno onemogućio zabrane slobode govora, misli i tiska. Dakle, omogućio bi svima da govore ono što misle i na taj način bi se spriječile ove duboke polarizacije kojima svakodnevno svjedočimo. Mi smo mišljenja da je potrebno, ako mogu nastaviti, napraviti novi ustav i taj novi ustav donijeti na referendumu. Znači da se napravi prijedlog ustava i da onaj ustav na prijedlog koji dobije najviše, da ga naprosto Hrvatski parlament, Hrvatski sabor, da ga usvoji. Bez toga mi ćemo se imati i dalje te nadmudrivanja između te dvije Hrvatske koja ide na Thompsona i obožava hrvatsku nogometnu reprezentaciju, što je dobro, i neki koji imaju zadršku prema tome i bez ustavnog rješenja. Prije svega ja mislim da je potrebno maknuti potpuno i napraviti ustav neutralni, da nema preambule ustava i da se ne raspravlja i da se na taj način revidira na neki način neutralno cijela hrvatska politička povijest 20. vijeka. Cijela hrvatska politička i da se svatko vrijednuje na jedan pošten način. Samo što Ustav nije moguće donijeti referendumom. Dakle, način donošenja Ustava propisan je Ustavom. Dakle, postoji procedura koja je propisana i referendum nije jedan od tih metoda. U Francuskoj je 58. predsjednik de Gaulle je donio Ustav i formirao 5. republiku. Ako može Ustav ovdje, jedna hrvatska udruga, gospođa Markić, mogu ga promijeniti političke stranke, ali se moraju oko toga dogovoriti. Mi smo mala stranka, ali sa ovom velikom idejom da se Ustav donese na nacionalnom referendumu. Dakle, jedno je izmjena jedne ustavne odredbe, a drugo je izmjena Ustava. Gospodin Jovanović, koliko smo uopće sposobni kao društvo ili građani razumski, hladne glave nekad procijeniti je li bolje ili gore živimo u nekom periodu? Primjerice da sad napravite anketu jutros ili u bilo kojem vremenu u Zagrebu, nasumičnu anketu. Ja tvrdim 90% će tvrditi da u Zagrebu ne funkcionira odvoz smeća, da je promet nakaradan, Ilica, znamo kako izgleda, zatvoreno više trgovina nego otvoreno, to jučer svjedočimo i u medijima tiskanim, ali ne zaboravimo da bi, evo, neću reći da sam vidovit ili nešto, ali da su sutra izbori, da bi gradonačelnik Tomašević i njegovo Možemo opet glatko pobijedio.
Ja sam sudjelovao na izborima lokalnim u Zagrebu, dakle, kao kandidat za gradonačelnika i onda na vlastitoj koži mogu potvrditi da je, nažalost, ta dijagnoza točna. Dakle, na svakom koraku se susrećete s građanima koji su nezadovoljni, na svakom koraku ljudi prosvjeduju, a onda kad treba izići na izbore, onda se na izbore ne izlazi. Čak ni u drugome krugu, dakle, kad je, ja nisam ušao u drugi krug, dakle, ali sam pozvao svoje pristaše, ali i pozvao uopće Zagrebčane da glasuju za kandidatkinju koja je bila protivnica gradonačelniku Tomaševiću, pa je to nažalost nije palo na plodno tno. Ljudi nisu izišli na izbore i Tomašević je u sedlu sa zapravo skromnim postotkom, skromnim udjelom u biračkom tijelu i zahvaljujući tome zapravo skoro apsolutistički upravlja gradom Zagrebom, neprekidno se zapravo polarizira, neprekidno se bavi ideološkim temama i neprekidno sila novac se kanalizira u udruge koje su počudne i na taj se način stvara zapravo jedna političko-koruptivna mreža čije su posljedice nesagledive. I nažalost je, dakle, to će se dogoditi i dalje jer Hrvati tako funkcioniraju, dok im ne dogori do noktiju, Hrvati puštaju da se stvari događaju po inerciji. Stvari se moraju riješiti sa nacionalne razine. Već sam rekao da je Hrvatska podijeljena jako zemlja i to u glavnom gradu Zagrebu se najbolje oslikava. Za sada, dok se nevrijednostno ne promijeni u glavama ljudi, to naprosto će biti tako. Što se tiče efikasnosti rada gradske vlasti, vidimo je, što se tiče, obećavali su velike te promjene, nisu napravili. Narod je, demokratski smo društvo, narod je tako izabrao, Zagrebčani su tako izabrali, to moramo poštovati, ali kažem, tu neće biti promjene bez promjene na nacionalnoj razini. Dobro, gospodine Majić, ipak nešto mi nije jasno. Imamo jedan različite odnose kad govorimo o desnim strankama ili desno-konzervativnim strankama i politikama. U Europskoj uniji rastu desne konzervativne stranke. Od Njemačke, Poljske, Francuske, Italije, i znamo ko je na vlasti u Italiji, da dalje ne nabrajam. A ovdje smo sada došli u situaciju nakon i raskola unutar Domovinskog pokreta, stvaranja domina, ali i nekakvog rastakanja i ostalih srodnih pravačkih stranaka. Imamo situaciju da kada bi gledali, veliki broj ljudi je orijentirano prema tim strankama, a zapravo nema ih nigdje. Slušajte, mislim, govorim globalno, može sad reći i Domovinski pokret je tu su suverenisti, možemo sad nabrajati. Ali činjenica da je desnica debelo i duboko razjedinjena. Hrvatskoj trebaju normalne centrističke stranke, ni desne ni lijeve stranke. Hrvatskoj ne trebaju ekstremi i mora se na toj liniji okupljati. Ako se normalne hrvatske stranke koje poštuju argumente okupe, mogu se okupiti, mogu se objediniti, ako ćete i formalno i ponuditi neki treći put, ili zovete kao god jedan drugi put, u navodnike rečeno. Bez toga naprosto ne ide. Dakle, ja govorim u ime stranke Jedino Hrvatska koja je osnovana lani u veljači. Dakle, još nema ni godinu dana da postoji i kao njezin kandidat sam izišao na izbore u gradu Zagrebu, dobio potporu još 4 stranke i ostvario solidan rezultat. Dakle, ostvario sam nek 6,5% u kandidaturi za gradonačelnike. Ostvario sam, imamo klub u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. To što stanoviti mediji ili dobar dio medija ignorira aktivnosti toga kluba, neće me dovesti dotle da ja sad medije okrivim. Ili da odustanete od politike. Ne, ni na jedno ni na drugo, nego dakle, hoću kazati, onaj ko pozornije promatra prilike na takozvanoj desnici, primijetit će da u zadnjih godinu dana na toj desnici nema međusobnog vrijeđanja, nema polemika, nema podmetanja kao što je bilo uobičajeno kao prije. Dakle, to se događa zbog toga što traju razgovori, traju pregovori oko udruživanja. Dakle, ne oko mehaničkog ujedinjavanja te takozvane desnice, nego oko udruživanja i zajedničkog nastupa na izborima koji slijede 2028. i 2029. Jer 28. su saborski izbori, a 29. su predsjednički i lokalni izbori. I dakle, radi se na tome udruživanju i radi se na zajedničkom nastupu. Ja vas uvjeravam da će to uroditi plodom. To što sad ne istrčavamo s time, dakle, ne znači da se na tome ne radi, ali ponavljam, ova činjenica da nema sukoba, da nema vrijeđanja je
itekako dobar znak i pouzdan pokazatelj da se kreće u ispravnom smjeru. Zajedničko pitanje, ali kratko, po 10-15 sekundi. Mislite li da ćete bez novca izdržati i dočekati iduću predizbornu kampanju? Prvo vi, gospodine Majić. Mi hoćemo sigurno, mi imamo jednog vijećnika, našu vijećnicu, doktoricu Vrkljan Radošević, predsjednicu Gradskog vijeća u Gospiću, imamo neko financiranje iz gradskog proračuna Gospića. Isto tako, što se tiče, imamo i sami, doniramo si, ako nema putnih naloga, nema reprezentacija, kad se putuje po Hrvatskoj se financira sam. Do i ovih izbora u sljedećih 4-5 godina mi ćemo funkcionirati. Stranka Jedino Hrvatska ima prihode iz Zagrebačkog gradskog proračuna, zahvaljujući činjenici da ima klub, dakle da ima zastupnike u gradskoj skupštini, ima zastupnike i u nizu drugih predstavničkih tijela, dakle u Splitsko-dalmatinskoj županiji, jedino gdje smo stigli izići na izbore. I dakle, sasvim sigurno je da novac neće biti nikakav uvjet našega postojanja, našega uspjeha, jer smo bez novca ostvarili solidan uspjeh i na predsjedničkim izborima i na lokalnim izborima. Prema tome, nije u novcu sve, jer kad bi bilo u novcu sve, onda bi ljudi koji imaju novac upravljali svim političkim procesima. To ipak nije slučaj. A Orban sada do 15. lipnja prošle godine 5,4 milijuna eura potrošio samo na digitalne oglašavanja izbore. Mogu reći čestitam. Jasno je da to je bi jedna druga tema. bilo bi lakše, ali se može i bez toga. Da? Hvala vam lijepa. Hvala vam.